London je grad koji nudi sve, koji živi stvarno 24 sata i mislim da sa svim svojim znamenitostima i ovo što će ponuditi kroz sport, gdje će svi najbolji svjetski sportaši u tom periodu biti tamo, mislim da će to biti jedan spoj koji stvarno ne bi trebalo propustiti. Mislim da kad su gradili ili olimpijski stadion, da su ove zgrade koje su tamo srušene, da su 90% materijala reciklirali i upotrijebili u gradnju olimpijskog stadiona, što mislim da je samo po sebi ovako primjer koji bi svi trebali slijediti i svaka čast organizatorima na to. Thank you.